вас трое. Бачите се прямо на другу сторону, цілу групу присилки. Бачите від вас камери. Присилки се там скрозь, цілу. Зараз вікнемо ще з ту групу. Evo, ja sklapam savez svoj s vama i
s vašim potomstvom poslije vas i za svim živim stvorovima što su s vama, s pticama, sa stopom, sa svim zvijerima, sa svime što je s vama izišlo iz korabe, sa svim živim stvorovima na zemlji. Uspostavljam zavet svoj s vama, te nikada više vode potopne neće uništiti živa bića, niti će ikad više potop zemlju opustošiti. I reče Bog, a ovo je znamen zaveza koji stavljam između sebe i vas i svih živih bića što su sama naraštaje do vijeka. Duhu svoju u oblak stavljam da znamenom bude zaveza između mene i zemlje. Kad oblake nad zemlju navučem i duga se u oblaku pokaže, spomenut ću se zaveza svoga i zaveza između mene i vas i stvorenja svakoga živog. Potopa više neće biti, da uništi svako biće. Riječ je Gospodnja. Duhovima u tamnici koji bivaju nekoć nepokorni.
kada ih ono Božja strpljivost iščekivaše u mojno doba, dok se grodila koravlja u kojoj nekolicina, to jest osam duša, bi spašena vodom. Njezin protulik krštenje, ne odlaganje tjelesne nečistoće, nego molitva za dobru savjest upravljena Bogu. I vas sada spasava po uskrsnuću Isusa Krista, koji, uzašavši na nebo, jeste zna Bogu, pošto mu bijaku pokorani anđeli, vlasti i sile. Riječ je Gospodnja. Da molimo i onda kada ne ide, kada je možda teška,
onda mi odmah prestanemo, gledamo televiziju i nešto. Upravo i tada trebamo. Koliko treba moliti? Kad je molitva dobra? Molitva je dobra onda kada molimo srcem. Naš poznati trenerac, učitelj u Međugorju, Časlav Kodabarić, je prevarno umro, govorio da moramo moliti srce. A ta molitva srca, nekako da uključi cijelo svoje biće, duh, duša, tijelo, da kriče Bogu, a moliti srce ne znači samo šutio, moliti, nekada je potrebno naglasno moliti. Naravno, bilo bi čudno da počneš sad, sam ideš i naglasno moliš. A možda svoje sobi možeš, moliti na glas, da čuješ svoj glas, kad svoj glas muči u molitvi. Jel iskren? Možda ono kad mi u sebi mumljamo, možda i ne čujemo je li to naš autentični glas. Ali ako se povučeš u svoju sobu pa čuješ svoj glas, onda ćeš vidjeti jel taj glas, tvoj glas. A to je neki tuđi glas. Neiskren glas, iskren glas, jer to je tvoje srce, jer to je tvoja duša. Glasna molitva se također preporuča, naravno da može li prakticirati. A tjelesna molitva, tjelesna molitva bi, mi imamo kršćani molitvi, je naš najljubiji stav klečanje, ali možemo ovdje sjedeći. Osobito se preporuča molitva hodajući, zato postoje hodočašće, svetišće. Tamo idemo i molimo u procesiji hodajući. Naše procesije, na primjer, 10. vlaha su poprimile samo jedan, danas već, kulturni sadržaj. Ali ove nekakve su ljudi iz Kodavala, iz Župe, iz Rijeke, iz Primora išli sa svojim teretima, noseći taj kamen, noseći svoje srce i svoju muku. I kad bi došli 10. vlaha i stavili, nekada bi se kući vraćali lakši. I nisu se bojali toga. Predivne su priče, recimo o jednom velikom vrijednom svetištu, našem Trsatu, na koga se prinje sa 561 stubom. Mnogi ljudi na koljenima odlo iz grada Rijeke, pegu se gore na Trsat na koljenima. Možete misliti nakon 500 stuba, kada su im koljena. Koljena su krvava, ali srce je vjerojatno pronašlo ključ kako će pobijediti ono što ga je tištilo danima, mjesecima, kako će razriješiti nekom zagonetku, kako će doći nekog svjetla, kako će doći nekog mira. I nije mu žao taj napad. I nije mu težak taj napad. Kako su jedni pisali te stube, koje je napravio Petar Kružić, junak pisao u ovim stupcima, 1536. Klis je pao u turske ruke, ali Split je ostao nesalomljiv. Naš čovjek je nekako išao dalje, Trsat je postalo svetište, Dubrovnik je i tako ostao izvan turske vlasti. I to je nešto što zaista je lijepo i sveto. Pa evo mi možemo svako od nas doći križni put na srce. A možemo i ovdje u nas na Maticu. Na Matice ima 230 stuba, skalina, a malo će prošetati na onaj Božji grad. Vidjeti bi kako izgleda. Ne samo su lijepi horizonti, ne samo što možete odgledati moliti za mrtve, nego za žive i za sebe. I osobito molitva kreta jeste križni put. Evo imamo da možemo moliti vani, male postaje križnog puta. Križni put je isto tako molitva hodajući. Od postaje do postaje. Danas ima 14 postaja, nekada je bilo 10, na taksi je bilo 10 postaja, od vrha dobna 500 metara i po sedočenjima ljudi su išli od postaje do postaje
moleći, tražeći, zazivajući, plaćući. I onda su dolazili do nečeg što je mir, jasnoća, snaga, povratak, milina. I kao da je sve ono prošlo. Evo to znači dobro moliti. Dobro moliti znači da ne gledaš na sat, kaže da je najbolja nota, da su ljudi istovjerani da kaže ja zaspijem, ko će moliti pa zaspijem, pa zaspijem, nije problem što zaspiješ. Kaže da je najbolja nota baš kad zaspiješ, kad ti nota nije duga, kad ne gledaš na sat. Ljudi mogu satima moliti predano i zaboravili su na vrijeme. Evo i to je jedan znak da smo predani srcem u molitvi. Zato ne možemo odmah postići ono što tražimo. Treba nam zaufane molitve, treba nam dugotrajne molitve, rekao bih borbene molitve, da dođemo do onog cilja kao što nas Isus naučio šta je on se prošao, kakve misli, kakve kušnje pusti u 40 dana, da bi mu bilo jasno i da nama bude jasno šta ćemo činiti, kako da ćemo činiti. Evo, vjerujem da je to i ključ. U našoj situaciji gdje smo zbunjeni, naše misli su često izgubljene, nemamo duhovne snage i radosti, a vjerujem da je možemo pronaći pravo nakon kako da se Isus uči. Kroz ovo korisno, kroz ovo vrijeme odricanja, posta, obore i molitve. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, svojega neka njega i zemlje, svega nevidimoga i nevidimoga, i jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedino našega Sina Božjega, rođena od Otca vijesti u vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga. Koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, stišao se besa, tijelo je se vodu u svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom, mušen i pokopan. I uskrsnuo treći dan po svetom pismu, i izašao na nebo sjedi zesne osu, i opet će doći za vas suditi živje i mrtve, i njegovu pravaci sveće živje i duha svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se sopstveni Sinu skuva čas i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i očekuje uskrsnuće na tri i život budućeg vijeka. Braći se sve, spoznani sa tecemu se moguće duboko, moleći da nas tu to braći na koje smo krenuli obdobjem zajedništvu s njim ljubav prema svim ljudima. Rasvijetli Gospodine, put svoje crkve da u kušnjima svijeta uvijek iznova prijavnja u sebe te ostane vjerna u samom Gospodinu. Umanite. Gospodine, usiviši nas. Vodi Gospodine svojim duhom papu našega Franju i sve pastire crkve na svjetošću života i mudrošću vodstva svjedoče u blizini Tvoga kraljestva ko bi osjetili radost poziva na vraćenje. Molimo te. Gospodine, obnovi Gospodine u svim krštenicima dar vjere i pomozi im da se trajno su uobličuju Kristu poslušom u Tvojoj voli. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Nas ovdje sabrani, podahni Gospodine, duhom istinske obnove i žarom vjere, da naša korizmena odresanja i nastojanja budu k Tebi, a na koris braći i sestra koji su potrebi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Primi Gospodine, braći i sestre koji u vjeri primiruše i uvedi ih u vječni mir svoga kraljestva. Molimo Te.
Господи, послушай нас. Всемогущий, вечный Боже, на время, как путь обращения милости и смену, те молимо, ради нас своим духом, радостно нас, да ты послушай вредность Бога Сына Иисуса Христа, в истовом живи и краю веку вечного.
Sveti svijede moje, gospodine, dosta se tim istim drugom do svijetove darove koje ti nosi držati neprinost, da postanu tijele i krv. Tvoje Sina, gospodina našeg Isusa Krista, pred nam je provjerio slaviti ovog tajstva. U ne noći kada je bio predan na muze, kruh te bi zahvali, kada blagoslovi, razvani kruh i dade učenici na svojim dvoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Tako, pošto večeraš uzdekale, što bi zahvali tebe blagoslovi i dade učenici na svoj govoreći. Uzmite i pijte za ga sve u ekaležnoj krvi, nova i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. A ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoju uskrsnuće slavimo. Tvoju slavu dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo svoje sva srca. Kad si na tvoj veličanstvo uskrsnuće došaša na nas slavu, prešivljujući im u drugi dolazak i zahvalati prinosi mu žrtvu živu stepu. Ovo je Gospodine, primjer srpe sve doistu žrtvu koje se na dan ovog pokrenja. Okrepi nas tijelo mi koji se ne slobo, ne stigne mi u svijetu drugom, te u Hristu budemo jedno tijelo i jedno drugo. Učite me da sveti vječni dan za tebe, da zadobijemo vašim svema dobranicima, vlažnim djecom, Bogorodicom Marijom, vlažnim apostolima, tvojim slavnim učenicima i svima svetima. Uznamo se da će nam nikad za ovom potrebuje pomoći. Molimo te, Gospodine, da vaša za naše pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crvu svoju na putu za matku, kod joj ljubavi, zajedno sa slugom sve pape našim hranjom, biskupom našim matom, sa zborom biskupa se i sve čestom i narodu žitom za istanje. Uslišite mogave svoje zajednice, koja je tvoj naš ovom pretopom stoji, sve sinovi kćeri svoje širom svijeta, ti pa vroče prosim se primeni. Naši pokrenu, braći i sestre, i sve kroz tvoj ljubav pređeše s ovoga svijeta, dobrostvo primi svoje kraljestvo, gdje si mi namamo zajedno s njima vječno život tvoje slavi, po Kristu našem Gospodinu, u kojem sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu te Boga, Otcu sve mogućem, meni istinu vas sve i do vas sada čast i slavu sve vijeku i Boga. Amen. Na razrešenju Jana je svetila modlitva, koju više molija smo napravili nas Isus na našoj modlitvi. U njoj riječ, Oče, prva i najsnažija riječ, molimo zajedno s tom molitvom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas u milosrdno svih zala, daj milosti mirove naše rane, da pomoć Tvoga milosrdja, da nas svaga i slobodi prijeka i svijudi na svijet nebeta, čekajući dražbu na prolazom spaste na naše velika svijeta. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodin Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mi vam ostavljam i vam svoj daj, molili najljepši grijeh nego vjeru svoje crkve, dar joj mir jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijek i vjekova. Amen. Mir Gospodin bila za s vama. I duhu Tvojim. Duhu poželimo mir jedni drugima.
loših odom napredu zmena grijeh i svijeta, da bi nam mjesto pozvanom razvijajući. Gospodi, ja nisam dostojan da ubiteš pod krumom, nego sama reci riječi ozdravit će duša moja.
Pomolimo se, Gospodine, nastio si nas kruhom s neba, i ne se vjera hrani, nada krijepi i ljubav jača. Nauči nas, molimo te, gladovati za Isusom, kruhom živim i pravim, i živjeti od svake riječi što izlazi iz tvojih usta. U Hristu, Gospodinu našemu. Amen. Sve obavezni možete sjesti. Danas je 21. veljače, prva nedelja u korizmi. Posle podne, 17.30 je pobožnost Križnog puta, zatim slijedi Sveta misa. Svakog petka i nedelje u 17.30 je pobožnost Križnog puta, posle Sveta misa. A vam dobro preporučamo ovo, kao što sam rekao, u propovjedi pobožnost koja je nastala upravo iz potreba našeg srca, iz naravi naše molitve, naše bića koje stoji pred Bogom i traži odgovore. Sljedeći su muku na tih 14 postaja, zaustavljajući će pred svakom, prepoznat ćemo te stacije našeg života, te trenutke naše duše. A evo od srca vam svima preporučamo. Ponedeljak je blagdan katedre Svetoga Petra. Ovaj prvi tjedan korizmi naziva se kvaterni tjedan, dakle tjedan kada posvećujemo ga više molitvi i pokori, pa na srce to ostavlja. Idući tjedan, od 9:30 sati, je misa u Komolcu. Sutra u ponedeljak u 18.30 sati je sjednica ekonomskog vijeća naše župe. Molimo sve članove župnog ekonomskog vijeća da dođu obavezno na ovaj susret. Nabavite novi broj našeg župnog lista. Kao što čitamo u medijima i vidimo, među nama se osobito naša županija raširila, ponovo razlutala korona, i to među mladima kažu neki da je to sjahovine planine došlo, jer su ljudi išli kroz praznike po skijanima, pokupili virusne glodnjere ovdje, dakle još uvijek nam treba veliki oprez, evo da mi imamo i nastojimo ovdje činimo i vjeronavno držimo ovako u klaustru, da ne bi ne daj Bože djeca se zarazila, njima je to i manji problem nama starijima, jer djeca to vrlo lako prođu, a stariji, kao što vidimo, lako otputuju ili teško prebole to. To je za vrijeme kada, evo, počinjemo upravo svješću da smo grešni, da smo pepeo i prah. Pa vi koji niste za čistu svijetu pribili, niste pepeljali se, možete sad ostati za misle. Mi ćemo sad ovako raditi po preporuci, ja ću izmoliti molitvu i onda ćemo samo pepeljati, nećemo pojedinačno na svaki izgovarati molitve. Nego ćemo, kako što je to i preporučeno, sad ću ja nakon blagoslova reći i onda ćemo samo što radim ja. To su ti pepeo po glavi, mi dolaze kao za pričanje. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas i mogući Bog, Otac i Sin, Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Bog je. Sjetimo se da smo prah i da ćemo se prah vratiti. Sjetimo se da se trebamo vratiti i vjerovati Evanđelju.